Što ako bi vam rekao da jedan od najboljih NLO slučajeva dolazi sa prostora bivše Jugoslavije? Slučaj u kojem je osobno sudjelovao i Josip Broz Tito. I što ako bi vam rekao da mi se javio pripadnik Oružanih snaga Republike Hrvatske sa informacijama i dokumentom koji potvrđuju te događaje? Stvari naglo postaju smrtno ozbiljne. Dobrodošli na Balkan UFO kanal. Nakon dugo vremena vraćamo se na domaće teme i jedan jako zanimljiv slučaj za koji sam odavno planirao napraviti video, ali u nedostatku pravih informacija ta tema je bila na čekanju, jer jedini izvor informacija u ovom slučaju su bili žuti portali željni klikova za koji su spremni raditi senzacionalističke uveličane priče. Ali sve se promijenilo na moj rođendan 19.12. prošle godine kada sam dobio jedan jako zanimljiv mail. Mail čovjeka koji upravo gledate i koji tvrdi da radi u Oružanim snagama Republike Hrvatske i kojem je otac bio časnik kontraobavještajne službe Jugoslavenske narodne armije, koji osobno uz Tita svjedočio događajima iz 1969. godine. Mail kao mail je bio zanimljiv, ali to je bila samo obična priča. Ono što je drastično promijenilo situaciju je skenirani dokumenti i izvješće njegovog oca iz te godine, koji potvrđuju cijelu priču. I tu su stvari postale jako zanimljive, jer kroz daljnje dopisivanje otkrio mi je dosta informacija koje se nigdje ne mogu pronaći na internetu, a i ono što pronađete je samo djelomično točno. Osoba i izvor informacije iz razumljivih razloga željela ostati anonimna i nisam inzistirao na otkrivanju identiteta jer bi se toj osobi mogla učiniti velika šteta. Informacije u videu dolaze od njegovog pokojnog oca koji je, kao što sam već rekao, bio časnik kontraobavještajne službe JNA, koji je započeo svoju karijeru 1960. te se probio na poziciju zamjenika službe 1967. godine. I često je prisustvovao sastancima najveće tajnosti, te je često i bio i pratnja Josipu Brozu Titu kada bi se on nalazio na putovanjima ili na odmoru. I te godine osobno se nalazio uz Tita koji je to ljeto odmarao na Brijunima. Dakle, što se točno dogodilo na nebu iznad Pule i Brijunskog otočja 30.8.1969. godine? Informacije koje ćete sada čuti su gotovo riječ do riječi identične informacijama koje sam dobio u mailu. Oko 19 sati i 40 minuta iznad zračne luke Pula, koja je u to vrijeme bila baza vojnog zrakoplovstva, pojavio se objekt cilindričnog oblika velikih dimenzija, otprilike 200 metara dug i nekoliko desetaka metara širok, te je lebdio na visini od 283 metra iznad glavne piste. Zabilježio ga je i radar, ali budući da je objekt mirovao, radar ga je nedugo zatim obrisao jer radari tog vremena nisu pratili mete u zraku koje su mirovale. Naravno, podignute je uzbuna i pripremljene su PVO rakete za obaranje tog objekta. Zapovjednik baze bojnik Janda je naredio da se po objektu otvori vatra jer, kako kaže njegov otac, mislio da se radi o nekakvoj špijunskoj letjelici ili Rusa ili Amerikanaca. Ispaljena je jedna raketa koja je pogodila NLO i koja nije prouzročila nikakvu štetu na tom objektu, već je zbog blizine samog objekta eksplozija ozlijedila dvojicu vojnika na tlu. U međuvremenu obavješteni su Brijuni o svemu što se događalo i poslije neuspješnog obaranja prekinuta je vatra, te su samo promatrali objekt koji je u 20 sati i 30 minuta počeo mijenjati poziciju i udaljio se od baze u smjeru jugozapada, nevelikom brzinom prema Brijunskom otočju. I čim se objekt udaljio, dignuta su u zrak dva borbena aviona MiG-21 za presretanje. Njegov otac kaže da je došlo do panike na Brijunima, ali Tito nije htio otići s otoka što su mu savjetovali, već je otišao na balkon vile kako bi promatrao ovaj objekt. Ali prije toga je naredio da se više ne puca na ovaj objekt. NLO su ponovo pratili na radaru. Italijani su ga pratili na radaru iz vojne baze u Avijanu. Oni su uvijek kao članica NATO-a špionirali jugoslavensko nebo. Dakle, objekt je potvrđen i od njihove strane, što je jako bitno za ovu cijelu priču. Sam objekt je došao do Brijuna i lebdio tamo oko 10 minuta, cijelo vrijeme je promatran od strane Josipa Broza Tita, te onda naglo krenuo prema gore u visinu i jednostavno nestao iz vidnog polja. Avioni su ga pokušali pratiti, ali nakon 8000 metara su odustali i objekt je nestao. Njegov otac je dobio zadatak da izradi izvješće za Tita o ovom događaju. Isti dan je otišao do Pule na aerodrom i tamo ispitao zapovjednika i zaplijenio radarsku snimku. Sutradan je ispitao i ostale svjedoke kojih je bilo oko 20-ak. Cijela situacija je shvaćena vrlo ozbiljno jer je mišljenje bilo da se radi o narušavanju zračnog prostora od strane jedne od velesila. To je dakle bila prva pretpostavka.
Zanimljivo, ali ujedno i zabrinjavajuće je to što su nakon 2 dana u Pulu stigli američki vojni časnici zrakoplovstva i s njima u pratnji nekoliko ljudi iz određenih agencija. Pretpostavka je bila NSA, za koje se nije javno znalo tada. Zatražili su izvješća, snimke i iskaze svjedoka, te im je njegov otac to i predao, iako nije htio, kako on sam kaže. I oni su otišli čim su dobili sve materijale. Njegov otac je i dalje istraživao događaj dok istraga nije službeno prekinuta 1970. godine. Njegov otac je radio u službi još 10 godina i bio je dio komisije osnovane za istraživanje sličnih takvih slučajeva, kojih je bilo sigurno još 14 dok je on tamo radio. Dakle, Jugoslavenska narodna armija je ozbiljno istraživala takve pojave i bilježila i dokumentirala to, što znači da negdje mora biti i papirnatog traga, pretpostavka u arhivu u Beogradu, ako nisu tu građu uništili. Dodatne informacije koje sam bio dobio govore o protuzračnom projektilu koji je bio ispaljen na ovaj objekt i bio je sovjetske proizvodnje naziva S-125 Neva, kratkog dometa, uz još jednu napomenu da se uz njegovog oca toga dana uz Tita nalazila još 4 ostala visoko pozicionirana vojna lica, uz nekoliko desetaka vojnika i civila stacioniranih na otočju. I ovaj dokument koji gledate je dokument o kojem sam govorio, koji potvrđuje ove događaje i nažalost njegov otac je sačuvao samo ovaj jedan primjerak za sebe. Izvješće je naravno bilo iscrpnije i detaljnije i prema izvoru, ako još uvijek postoji, vjerojatno se nalazi u Beogradskoj arhivi. Ali unatoč svemu tome, ovo je jako vrijedan komad papira koji dokazuje da su ovi događaji bili stvarni, iako se s vremenom pretvorili u urbanu legendu. Ako vas detaljnije zanima dokument, pošaljite mi vaš mail i poslaću vam fajl da detaljno proučite. I dakle, to je bio taj događaj, scenarij za hollywoodski film, a vi niste čuli za njega. Zašto je to tako? Odgovor je jako jednostavan, jer ako se nije dogodilo u SAD-u, jednostavno ne dobiva toliku pozornost, nažalost. Jer da se ovo stvarno dogodilo u Americi, recimo, budite sigurni da bi već odavno gledali filmove on događaju, jer Amerikanci, kakvi god da jesu, su majstori u marketingu, bez premca. Izvori mediji na internetu u ovom slučaju su izmiješali 50% istine i 50% izmišljenih stvari, kao ovaj naslov iz jednih dnevnih novina. Na sreću nitko nije poginuo toga dana, ali veća je šansa da kliknete na članak ako u naslovu piše 2 pilota poginula. Nema opće veze što to nije bila istina, jer koga zanima istina? Treba lovu zaraditi. I meni osobno ovaj slučaj bio jako zanimljiv, jer zanimljivo je to što moje osobno najbolje viđenje NLO-a također dolazi iz Pule 2001. ili 2002. godine. Ako se sjećate, nedavno sam govorio o tome. I to jako sličan objekt, cilindričan, 200 metara dug, drugim riječima poznatog oblika cigare. I tu dolazimo do glavnog i klasičnog pitanja kod ovakvih videa. Čiji je to objekt bio? Ako su Amerikanci 1969. godine imali ovakvu tehnologiju, onda im skidam kapu, jer dan danas službeno ne postoji ništa slično, ni približno napredno, ni blizu. I ako je to bila njihova letjelica, zašto bi slali predstavnike svojih agencija da istraže slučaj na teritoriju Jugoslavije? Antigravitacijska letjelica koja ostane neokrznuta nakon udara protuzrakoplovne rakete 1969. godine. Impresivno. I čak i ako je to bila tajna američka ili ruska letjelica, odakle im takva tehnologija tih godina? Postavlja se vječno pitanje. Odakle? Ta tehnologija ne može nastati preko noći, ne može nastati iz ničega. Pogledajte kako je svijet izgledao tih godina, koliko smo napredovali od tada i svejedno službeno nemamo tu tehnologiju ni izbliza danas. Antigravitacijski pogon je sveti gral fizike i ako je takva tehnologija stvorena 1969. godine i ranije, ponovo vas pitam, od čega je mogla biti stvorena? Odjednom, samo od sebe. I znam, sad vam na pamet padaju nacistička Njemačka, slučaj Roswell i tako dalje i tako dalje. I ako je njemačka tehnologija, opet vam postavljam isto pitanje. Odakle im 25 godina ranije u odnosu na 1969. godinu? Ako je to produkt Roswella, dolazimo do vanzemaljaca. Naravno, točne odgovore na ova pitanja nemam za vas, ali zato smo tu da zajedno istražujemo, jer osobno 20 godina se bavim s ovim temama i gotovo da nema slučaja koje nisam proučio i istražio, ali barem letimično pregledao. I ponekad je malo iritantno slušati ljude ili čitati komentare ljudi koji govore o ovoj temi i apsolutno se ne razumiju nju. Nakon kojeg članka i YouTube videa formirati svoje mišljenje je velika greška, jer ako vam ja kažem, koji se 20 godina bavim s ovim stvarima, da nemam 100% odgovore za vas i da ne možete biti sigurni u svojoj teoriji. Dok s druge strane imate ljude koji kažu, ma to su sigurno tajne vojne tehnologije i letjelice. Ma kako čovječe možeš biti siguran u to kad se ne razumiješ uopće u temu o kojoj pričaš?
I mnogi ljudi uporno zaboravljaju da se ovakve NLO letjelice pojavljuju kroz čitavu ljudsku povijest, identični opisi, zapisi, događaji. Neki od vas prepoznaju o kojoj slici ovdje riječ. I tema koju ću uskoro govoriti na kanalu, o ovakvim stvarima govorim, neobjašnjivim stvarima gdje logika je davno napustila um. Pročitajte samo knjigu srednjovjekovne engleske kronike u kojima su svećenici i pisci iz tog doba opisivali fantastične događaje, pojave i objekte na nebu iznad Engleske u srednjem vijeku. Samo ta knjiga sadrži preko 50 fantastičnih svjedočenja koji opisima u detalje idu kao ovaj slučaj iz Pule danas, u koji je bio uključen i sam Josip Broz Tito. Ufologija nije samo googlanje i gledanje YouTube klipova, to je puno više od toga i nikad vam neću reći da su ovo 100% vanzemaljci jer ni sam ne mogu biti siguran, ali jednom davno sam vam rekao, ako nešto izgleda kao patka, hoda kao patka i glasa se kao patka, onda je to sigurno slon. U svakom slučaju recite mi vaše mišljenje o ovom slučaju danas i što vi mislite da je ova letjelica mogla biti. Vaši vrhunski komentari mi stvarno ponekad daju uvid u stvari koje mi možda i nisu pale na pamet. Uglavnom, zajedno učimo jedni od drugih i to je glavna poanta. Za vas koji ste novi na kanalu, ovo nije prvi slučaj sa naših prostora. Već sam radio nešto videa kao recimo slučaj pilota Hamzića, pa recimo šifra Vuk, pa nadre incident slučaj, pa jedan slučaj iz Beograda i slučaj sa otoka Paga. Ako vas zanima, bacite oko. Osobno ovakve današnje slučajeve najviše volim jer su stvarni i možemo biti sigurni da su se stvarno i dogodili. Nažalost, veliki broj sudionika tih godina i dalje šuti, što zbog straha, što zbog ismijavanja, ali na našu sreću, velik broj njih izlazi u javnost. I ovim putem bi se također želio zahvaliti i čovjeku koji je poslao ovaj dokument i dao novi uvid na stari ali vrhunski slučaj. Također ovim putem pozivam sve koji imaju neke zanimljive informacije da slobodno pišu ili na Facebook stranicu ili na mail. Diskrecija vam je zajamčena. Hvala vam svima na gledanju. Vi ste na Balkan UFO kanalu, mjestu gdje istina ponekad zvuči čudnije od fikcije. Vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav.